Danas ću naučiti kako složiti Rubikovu kocku u manje od 24 sata. Još kao mali htio sam biti taj lik koji zna najbrže složiti Rubikovu kocku. Naravno, nikad nisam uspio. Danas će se to promijeniti. Istraživao sam i otkrio najbrži i najjednostavniji način kako ju složiti. Koristit ću CFOP metodu koju je izmislila Jessica Friedrich. Pogledao sam nekoliko videa i većina njih koristi tu metodu za slaganje. Svaka Rubikova kocka ima 6 boja. Svaka od tih boja mora biti na svojoj pravilnoj stranici jer jedino tu je možemo složiti. Prvi cilj je da napravimo križ na bijeloj stranici, ali da se središnji rubovi križa slažu s točnom bojom stranice koja je ispod. Sljedeće što moramo napraviti je namjestiti bijele kuteve, ali se kutevi moraju podudarati s bojom ispod. Inače svaki ovaj postupak ima svoje kombinacije okretanja kojima si pomažemo ako je neka boja na krivom mjestu. Kocka je na pola riješena, sada moram namjestiti središnji red koji je meni oduzeo najviše vremena. Ovo me nikad kraja, ovo je najteži dio. Predzadnja stvar koju moramo dobiti je žuti križ. Može se desiti da imamo točku, L ili minus, ali kombinacijama doći ćemo do križa. Najbolje je odmah dobiti križ jer nam to uštedi dosta vremena. Zadnja stvar je namjestiti žute kuteve i kocka je riješena. Ljudi, uspio sam je cijelu složit, trebalo mi je nekih pola sata. Sad je vrijeme da napravim neki ozbiljniji rezultat. Ajmo. Prvi rezultat koji sam napravio bio je 6 minuta i 43 sekunde. Želim ju složiti u makar 5 minuta. Nakon puno propalih pokušaja i promašenih kombinacija, uspio sam. Složio sam kocku za točno 5 minuta. Došli smo do kraja ovog videa. Puno vam hvala na gledanju, komentirajte šta želite da naučim i vidimo se u nekom sljedećem. Možda će vas zanimati i ovo.